Čitao sam na tvom blogu tri tehnike oglašavanju koje koristi svaki pravi marketer. Koje su to tehnike oglašavanja koje koristi svaki? Čekaj sam malo, da vidim. Gdje sam ja to napisao? A negdje si napisao. Da. Imam Aha, ti da, samo da, urela. Frenik, sidrenje i što? Urela imaš. Joj, ajde, ajde, ovako ćemo prokomentirati. Znači, ne sjećam se koju sam treću stavio. Ne znam li sam ja uopće napisao taj članak, ali ću ti iz glave reći koje su to tehnike koje koristi svaki marketer. Znači, prva tehnika koju je apsolutno znači svaki marketer bi trebao koristiti je tehnika anchoringa, tehnika sidrenja. Okay. Znači poanta sidrenja. Znači sidro je zapravo nlp naziv za instalaciju Pavlovljevog uvjetovanog refleksa. Da ne idemo u detalje. Što je Pavlovljev uvjetovani refleks? Znači kad čuješ zvono, onda sliniš. Odnosno, Pavlovljev uvjetovani refleks nastaje kao instalacija određenog broja ponavljanja nekog obrazca, i onda se osoba navika na taj obrazac i prilikom pojave nekog trigera imamo respons. Znači osoba uči obrazac ponašanja. Evo jedan običan primjer toga, recimo džinglovi. Znači što džinglovi imaju za ishod? Imaju za ishod usidriti informaciju da kad čim ti čuješ početak nekog džingla, ti već možeš to otpjevat. Jel kužiš? Recimo meni je tu najjednostavniji primjer, evo ću ti dva. Prvi, uvečer za dobar san, ujutro za dobar dan. Se sjećaš te reklame? Dobar, ti si mlađi. Crash ekspres. Ujutro za dobar dan, uvečer za dobar san. Ponoviš to tri puta. Znači, dovoljno je ono dva, tri puta, pa čak i jedno je dovoljno. Znači, da ti to možeš ponoviti, da ti to uđe u uho i da ono, čim čuješ, onaj, onih prvi sekundu ovog tog džingla, tog spota, ti već, a, ah, ujutro hateo, za dobar meni dan. Meni na njihov zvuk, imaju svoj nekakav specifičan koji su često ponavlja? I ono uvijek kad to čuješ Hrvatski da. telekom. Jel, da, baš da, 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 tako da. je. To su sve sidra koje se koriste. Znači čim ti čuješ, poanta sidrenja je to, znači informacija recimo ima ovo trajanje. Ok? Uh -huh. Ali poanta sidrenja je kad se to u sidri, kad se u to uvjetuje, Znači, dovoljno je da čuješ samo mali fragmentić bilo kojeg od tih dijelova i tvoj um automatski okida cijelu ono nesvjesnu strategiju i doživi cijelu sliku. To je encoding. Još jedan primjer encodinga, znači u radio reklami bi bio, evo, vrlo je jednostavan. Znači dva puta se ponavlja. Axe effect, stvarno čini čuda, axe efekt bez imalo truda. Axe effect, stvarno čini čuda, axe efekt bez imalo truda. I onda ide treći put, slušaj ovo. Axe efekt stvarno čini čuda, axe efekt... I tvoja glava, jer je dva puta naviknuta na obrazac, isti obrazac, sama ima potrebu izgovoriti ili unutra izvrtiti bez imalo truda. To je anchoring. Uh -huh. okay. um, drugo, znači druga, drugo, drugi NLP obrazac uh, koji se koristi u marketingu, znači ne koristi se samo u marketingu, niti jedan od ovih obrazac se, se ne koristi u, samo u marketingu. Pričamo o komunikaciji. Tako pričamo o komunikaciji, da. ali ono što je super interesanto, recimo copywriteri koriste, Znači, oni imaju talent za to, ali koriste obrazce takozvani reframinga. Mm -hmm. Reframing znači, recimo, preuokviravanje ili ti ga preoblikovanje nečega. Okay? Poanta reframinga je to da uzmemo neki pojam i poigramo se s okvirom. Znači, frame u engleskom znači okvir, a reframe znači promjena okvira. Okay? Okay. E sad, recimo, najjednostavniji primjer reframinga. Ako ja kažem tebi, Pero, ovaj studio će te koštati 145.000 kuna. Okay? To je frame. Je kužiš? Ako ti ja kažem, Pero, ovaj studio će te koštat 980 kuna mjesečno. Dakle, na koliko mjeseci nisam to iskomunicirao, jel tako? Mm -hmm. Ali sam uzeo cifru, iznos od tisuća kuna, i napravio sam reframing, znači to je isti iznos, možda i veći, ali sam ti stavio nešto što ti je, pa to su mi dva izlaska. Najam automobila, ne, dnevno vas automobil košta 30 kuna. Tako je. Ja, vidio, vidio sam u zadnje vrijeme tako nekakve je. To takve. Su, to su, to su, brasi, to su brasi reframinga. Ono što si isto tako vidio na, uh, e, imam još jedan zgodan, ali neću reći ko je, uh, ko je dealer automobila. Uh, dakle, za čokoladu i kavu dnevno vozi novi X. Dokluči? Nešto sam vidio. Znači, svatko od nas ima iskustvo da je u jednom danu uzeo čokoladu i da je u jednom danu uzeo jednu kavu. Ali nema svatko od nas iskustvo kupovine novog automobila. Okay? S time da statistike ti govore, da na razini svijeta čak statistike, da je a, dob kupovine a, nerabljenog vozila, dakle novog vozila, prosječna dob, iznad 50 godina. Znači, malo tko zapravo u svjetskom prosjeku kupuje prije 50. godine novi automobil. No, ako ti nekom 23 godišnjaku staviš, e, gledaj, čokolada i kava dnevno, pa ja si mogu prijušiti novi auto. I to je poanta reframinga, nešto što je u, u prodaji i marketingu, nešto što je na izgled. Ako, ako pogledamo stvar kako ona doista je, možda će nam se činiti predaleko. No, ako pogledamo u nekom drugom okviru, okay, e, onda mi se čini blisko. To je reframing. Ukoliko vam se svidio ovaj sadržaj pretplatite se na moj YouTube kanal kako bi dobivali informacije o svim budućim epizodama koje ću objavljivati